Day Run Hrvatska u organizaciji Hrvatske olimpijske akademije. Drago nam je da se okupilo oko 1000 trkača na Jarunu i da smo ovom utrkom obilježili rođendan Međunarodnog olimpijskog pokreta kojeg je oformio Pierre de Coubertin. Lijep pozdrav, mi smo braća Lončarić, ovo je moj brat Anton, ja sam Patrik i mi smo hrvatski olimpijci koji će vas predstavljati cijelu Hrvatsku u Parizu 2024. godine. Hvala svima na odazivu na Olympic Day Run i hvala Olimpijskoj akademiji na ovako lijepoj i odličnoj organizaciji. I naravno vidimo se iduće godine u što većem broju. Hvala svima koji ste došli ove godine i podržali ovu prekrasnu utrku i htjela bih vas pozvati sve da se prijavite iduće godine i vidimo se točno za godinu dana. Thank you for participating today. I will run with you. Have a good event. Thank you. Hvala svima.